Paljeni su si Marija, dragi naši gledatelji. Tema naše današnje emisije Jeste li znali je Sveti grad, Civitas Sacra. To je Šibenik. Zašto to kažemo? Zašto je u Šibenskoj biskupiji proglašena godina Svetog Nikole Tavelića? Ima li još svetaca u tom svetom gradu? O šibenskim temama u emisiji Jeste li znali govori šibenski biskup, monsinjor Tomislav Rogić. Hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Navijeke, dobro vas našli. Idemo krenuti ipak s prvim hrvatskim kanoniziranim svecem, to je Sveti Nikola Tavelić. Vi ste ovu pastoralnu godinu posvetili njemu, zasigurno s razlogom. Tako je, dakle, 50 godina, biti će do godine 2020. 21. lipnja, od kada je kanoniziran, dakle, proglašen svetim, Sveti Nikola Tavelić kao prvi proglašeni svetac iz hrvatskog naroda. A ono što sam naknadno saznao, to je da je on jedini, zajedno sa svojom subraćom koja su podnijela mučeništvo u Jeruzalemu, te davne 1391. od svih Franjevaca u kustodiji Svete zemlje u 800 godina kustodije. Tako da nas to onda živo veže i sa Svetom zemljom, ali zapravo evo, ono što je proglašenje Svetog Nikole Tavelića značilo pred 50 godina za naš narod, jedan novi elan, jedna nova duhovnost, jedna nova pobožnost, s vremenom možda je sve malo utihnulo. I htjeli smo upravo ovim obilježavanjem 50. godišnjice da ponovo probudimo ne samo pobožnost prema Svetom Nikoli Taveliću, dakle našem Šibenčaninu, na što smo ponosni, nego i zašto je on podnio mučeništvo. Dakle, bio je spreman dati život za svjedočanstvo za Isusa Krista. Nije li to poruka uvijek aktualna, nije li to i za današnje vrijeme, ne prepoznaje li se, barem kao upit u savjesti i svaki vjernik, na koji način ja danas drugima koji ne vjeruju, koji drugačije vjeruju, svjedočim svoju vjeru u Isusa Krista živo. Da nam Nikola Tavelić o tome i danas može zboriti, to je neupitno. Nacionalno svetište Svetog Nikole Tavelića nalazi se zapravo u crkvi Svetoga Frane na obali u Šibeniku, a to je svetište povjereno Franjevcima konventualcima. U ovom slučaju, kada govorimo i o jubileju i o promociji Svetog Nikole Tavelića, to znači suradnju biskupije i redovnika. Da, kako da je to suradnja inače u Šibenskoj biskupiji, gdje više od pola klera, da tako kažem, dakle župnika i svećenika, koji djeluju su redovnici. Tako i Franjevci konventualci koji upravljaju nacionalnim svetištem Svetog Nikole Tavelića, što su hrvatski biskupi davno proglasili. A isto je stvar koja je bila malo zamrla i zahvaljujem sadašnjem ravnatelju, voditelju, rektoru svetišta koji je, evo, s jednim velikim žarom to iznova pokrenuo i zapravo u suradnju s drugim svećenicima i redovnicima u biskupiji bio je glavni motor pokretač da evo ne samo do godine, nego i kroz ove dvije pripremne godine, zapravo sve skupa tri, dosta toga se učini na promociji Svetog Nikole Tavelića i njegove poruke za današnje vrijeme. Imali smo i znanstveni skup, evo nedavno objavljen zbornik radova sa toga skupa. Bilo je hodočašća kako Nikolinom Bosnom, tako i Šibenske biskupije u Jeruzalem, grad mučeničke smrti Svetog Nikole Tavelića. Vi ste među ostalim bili evo na tome hodočašću. S kojim ste dojmovima prolazili ulicama Jeruzalema zajedno s vjernicima prateći stope našega mučenika? Pa kad god govorim o tom hodočašću koje je bilo u trećem mjesecu ove godine, onda stvarno moram reći da nikad nećemo dovoljno Bogu zahvaliti za milosti koje smo doživjeli. Dakle, 420 hodočasnika, dva aviona, 8 autobusa, jedna jako složena organizacija i kako to jednostavno se kaže, milion stvari je moglo poći po krivome, a nije ni jedno. Sve je tako lijepo prošlo, ma niko se nije izgubio. Dakle, do onih tehničkih stvari pa do onih doživljaja na svetim mjestima. Eto, možda jedan detalj koji nam nije uspio, koji je prolongiran, da se i u jednoj crkvi Marijina Usnuća u kripti blagoslovi baš na našem hodočašću jedan reljef Svetom Nikoli Taveliću. Međutim, eto, i to nije, ta ideja nam nije uspjela. Ali sve drugo je 100% uspjelo. I bilo nam je, dakle, hodati Kristovim stopama,
po kojima je onda Nikola Tavelić također hodao i tamo baš na onim Jafinim vratima dao svoje svjedočanstvo s drugovima, s mučenicima za Krista. I vjernici Šibenske biskupije to su doista duboko, duboko doživjeli, jer se non stop o tome priča i gdje se god sretnemo uvijek iskrsne neki novi detalj. Od svih mjesta, dakle i samog mjesta mučeništva, jasno ona mjesta Kristova rođenja, Marina navještenja ili na Kristovu grobu, gdje smo imali i tu milost da smo jedno jutro baš u samom grobu služili svetu misu, svi nazočni svećenici, redovnici i redovnice, tih pola sata koji smo imali, i moram priznat da tamo nismo mogli stati svi, ovi drugi su bili oko groba, jel? Ali mi koji smo baš u samom Kristovu grobu služili svetu misu, mislim da je to doživljaj za čitav život koji se ne može tako niti baš opisati, niti baš prenijeti, ali ostaje duboko i neizbrisivo zapisan u doživljaj i kod svake svete mise. A onda smo još, evo, upravo od kustodije Franjevaca u Jeruzalemu dobili i jedan kamenčić, jedan komadić stijene Kristova groba koji je sada u Šibeniku i jedna nova poveznica, dakle, Jeruzalema, Kristova uskrsnuća i Nikolina svjedočanstva. Moramo priznati da je ovo pripremno razdoblje za jubilarnu godinu koja je 2020. bilo dragocjeno da nekako obnovimo znanje o Nikoli Taveliću, pa smo imali prilike se sjetiti i hodočašća koje je predvodio kardinal Alojzije Stepinac još prije Drugoga svjetskog rata. Tako je. I tamo podignut oltar na čast blaženom Nikoli Taveliću. Jest. U apostolskoj delegaturi na Brdu Sion, ako se dobro sjećam. Uglavnom, nadomak na više mjesta i u samoj kustodiji, dakle, je kapelica svetom Nikoli Taveliću, gdje smo isto, jasno, barem se slikali i tako, jer nije bilo moguće svuda slaviti svetu misu u toj kapelici, svakako hodočasnici ne bi stali, nego smo onda u glavnoj crkvi kustodije dva dana imali misu, a to je odmah uz samostan, odnosno uz tu kapelicu svetog Nikole Tavelića. Ali lijepo se sjetiti toga kako je bilo nekada, kada se spremala beatifikacija, pa nakon toga narod je kako u Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini žarko želio da dođe do kanonizacije. Sve napore prekinuo je rat i onda je sve utihnulo nekako do 1970. Tako je, velika zasluga za proglašenje blaženim ide biskupu Fosku, dakle, s konca 19. stoljeća. I on je baš forsirao, dakle, tako smijemo reći tu riječ, jeli, da se Nikola Tavelić stavi na čast oltara radi svoje žrtve. I to je bilo koncem 19. stoljeća. I on je tada, baš da tu pobožnost potakne, ako ne ispred, prije samog proglašenja blaženim, sagradio, odnosno postavio kip u katedrali, tako da je prvi oltar svetom Nikoli Taveliću, odnosno tada blaženom, u katedrali svetog Jakova u Šibeniku. A jasno onda poslije je crkva svetog Franje postala nacionalno svetište svetog Nikole Tavelića. Ali, nakon kanonizacije 1970. kao da je taj žar iščekivanja negdje nestao, je li moguće, gospodine biskupe, da smo mi Hrvati zaboravili na Nikolu Tavelića, pa možda čak i Šibenčani više nisu postali svjesni kojega su sveca dobili, odnosno milosni dar imaju među sobom? Pa više je tu razloga. Jedan je svakako da su kroz godine kasnije uslijedile proglašenja i drugih, Bogu hvala, blaženika i svetaca iz našeg naroda, pa onda je sveti Nikola Tavelić nije više jedini, jeli, Bogu hvala. A i onda, ja se živo sjećam, bio sam dijete kad je to bilo, ali i svoje obitelji od svojih roditelja, kako su se nosile sličice, kako se preplaćivalo na Veritas, kako se pratilo iz početka to. Ali onda je ustupilo jedno zatišje, možda i smjena generacija, došlo je novo vrijeme, došle su nove poteškoće na svoj način i predrat i rat domovinski, a onda velim proglašenje novih svetaca i blaženika i Bogu hvala, sad je to cijela jedna paleta, ali Nikola Tavelić je prvi. I to se ne smije zaboraviti. To se spominjemo sada u jubilarnoj godini, ali mislim da neće, da će ostati tragovi i u dušama naših vjernika. U ovoj pastoralnoj godini Nikola Tavelić ide od župe do župe Šibenske biskupije. Kako ste to hodočašće slike sveca zamislili? Pa evo to, zahvaljujući fra Ivanu Bradariću, dakle, rektoru svetišta,
On je zamislio jednu pobožnost, knjižicu, litanije, večernju, uz tu najstariju sliku Nikole Tavelića, mislim, od proglašenja sveta. I uz pomoć ne samo njega, nego i drugih subraće Franjevaca, da se baš hodočašćem te slike kroz ovih godinu dana po župama vrati u cijeloj Šibenskoj biskupiji, evo, ne samo sjećanje, memorija, ne samo ni molitve Nikoli Taveliću, prije svega to, ali ono što nam mučenici općenito znače, dakle, oni svjedoci vjere koji su doista dali sve za Krista, koji su bili spremni umrijeti. Danas je pitanje zašto je današnji čovjek spreman mrijeti, ne kažem umrijeti, odmah dati život, nego zašto se je spreman žrtvovati. Jer to je zapravo mjera ljubavi. Ono zašto se nismo spremni žrtvovati, to istinski ne volimo. Ono što istinski volimo, zato smo se spremni žrtvovati. I nekako u tome je i jedna od velikih poruka svih mučenika, onda dakako i Nikole Tavelića. Ova poruka sveca i nacionalnog svetišta svetog Nikole Tavelića u Šibeniku zapravo je samo dio bogate palete onoga što crkva u Šibeniku kao turističkom gradu nudi. S obzirom da ste pri HVK zaduženi upravo za turiste i za pomorce, možete li reći kako u Šibeniku zajedno idu turizam i crkva? Pa evo, to je jedna posebna tema. Dakle, Šibenik je, kao i drugi dalmatinski gradovi, u ostalom kao cijela Hrvatska, ne znate gdje je ljepše, gdje god zakoračite. Dakako da će Šibenčani reći, ja zajedno s njima, da je to najljepši dio radi obale, radi Kornata, radi Krke, radi toga, ali svuda je, ja ću isto to reći, za Liku i za Plitvice i da ne kažem za Senj ili Zagreb ili Zagorje i Slavoniju. Šibenik, pogotovo zadnjih desetak i više godina, zahvaljujući upravo njegovanju te kulturne baštine i uređivanju tvrđava, pa evo i sama katedrala Svetog Jakova je 2000. godine proglašena zaštićenim spomenikom od UNESCO, nekako je to zavrtilo cijelu priču. I jako je puno posjetitelja iz cijeloga svijeta, doista. I onda sam naslov, evo, tog našeg novog interpretacijskog centra Civita Sacra, želja nam je da ta bogata kulturna baština, ali koja je iznikla iz baštine vjere, ona nije došla samo radi osjećaja za lijepo, samo radi umjetničkih duša, nego ona je bila inspirirana vjerom. Dakle, da ta želja graditi, stvarati nešto lijepo na slavu Božju, što će častiti Boga, što će izražavati zahvalnost za sve primljene darove, da to bude neturistička ponuda, ne neki proizvod koji mi danas nudimo, nego, ako ćemo se sjetiti ovog teme od prije, da svjedočimo svoju vjeru onima koji k nama dođu, da se dive i ljepoti liturgijske pjesme i ljepoti jedinstveno, jeli, Šibenske katedrale, tolikih drugih crkava, i da to bude zapravo trajni spomen identiteta iz kojeg smo nikli. Jer sve je to tu nekako povezano. Dakle, i svjedočenje vjere i osjećaj za lijepo, jedinstvene stvari kakvih drugih dijela na svijetu nema, kao što je gradnja Šibenske katedrale, a onda evo i ta naša kulturna baština i taj naš kršćanski identitet, kojega valjda se Europa počela u zadnje vrijeme sramiti, pa im onda tu možemo biti jedna ponuda ili podsjetnik na ono što se zaboravi. Zato Civita Sacra. Znači, Šibenik može biti sveti grad, Civita Sacra. Civita Sacra, barem ne izvana. E sad, da se to pretoči još u duše, e onda smo napravili. Biće. Naime, nedavno u listopadu bilo je zasjedanje Vijeća Europskih biskupskih konferencija u Santiago de Compostela. Tako je. Jedno od predavanja koje je bilo izgovoreno europskim biskupima, među ostalim ondje je bio i predsjednik HBK, nadbiskup Želimir Puljić, govorilo je baš o tome. Ma, kršćanstvo neće umrijeti. Koliko god je Europa možda umorna, samo će se promijeniti ambalaža. Mi sada donosimo nešto novo, a rastemo iz toga kršćanskog korijena. To nam nitko ne može odsjeći, presjeći. To je naš identitet. Samo sada je nova ambalaža i tako je zapravo Civita Sacra jedna nova ambalaža starog Krešimirovog grada. Koji god turista, od kud god na svijetu da došao, iz koje god daljine,
ako se samo prošeće od jedne do druge tvrđave starim gradom, htio ne htio mora proći kroz 12 crkava. Kraj 12 crkava, dakle. Hoće li ući, hoće li... Ali te crkve govore. Dakle, govore o vjeri tog naroda, o povijesti tog grada koji je iznikao zapravo oko biskupije i dobio status grada osnivanjem biskupije. I sve je to tako povijesno isprepleteno. Zar ima razloga da ne bude i u budući? Kako ste ostvarili taj poseban projekt koji je i kulturni i turistički, ali prije svega iz vjerskih korijena, da se zove Civitas Sacra? Gdje se konkretno u Šibeniku nalazi? Kako vas naći i što se ondje može vidjeti? Dakle, to je jedna podulja priča. Mi ćemo malo ovako fotografijama prikazati, a vi samo kažite da. Dakle, ja sam naslijedio, kad sam došao u Šibenik, projekt koji je prijavljen, dakle, biskup Ante Ivas, moj časni prečasnik, i tadašnji ekonom Don Božo Škember, zajedno sa ekipom koja ga je pripremala. Evo, oni su imali tu hrabrost da se jave i prijave na europske fondove. Možda ni sami nisu vjerovali da li su to dosta dovoljno dobro pripremili i da će to proći. Međutim, to je upravo prošlo komisije i prihvaćen je taj projekt, a odluka je donesena na dan mog biskupskog ređenja. Tako da prvi dan moje službe u Šibeniku mene je dočekao projekt na stol. I trebalo se odvažiti da li nastaviti ili ne, i nije to bilo baš ni tako jednostavno. A radi se o jednoj palači u srcu starog grada, na malom trgu Medulić, palača obitelji Galbijani, ali i Šižgorić. To je zapravo jedno zdanje nastajalo kroz više stoljeća spajanjem tih starih. Kako se to u starom gradu jezgri u sveme tijesnome dograđivalo, spajalo kroz povijest, to je vraćeno Šibenskoj biskupiji i trebalo je tu smjestiti interpretacijski centar Šibenske katedrale. Još jedan mali detalj, dakle, katedrala je proglašena spomenikom od UNESCO 2000. A nekakva nepisana pravila su da kroz 20 godina svi takvi monumenti zaštićeni od UNESCO trebaju dobiti neki ili interpretacijski centar ili muzej, ili mogu čak izgubiti taj titul. Što bi za Šibenik značilo da katedrala izgubi taj titul, to bi znali bolje reći turistički djelatnici. Koliko je ona i koliko sve moguće agencije iz svijeta idu po Europi tamo gdje su spomenici UNESCO. I jedan od razloga zašto nismo nastavili taj projekt, koji je bio jako, jako zahtjevan i u dobroj mjeri, on je plod domaćih ljudi, domaće, kako bi se to reklo, dakle, agencije, firme koja se bavi, dakle, tim današnjim modernim prikazivanjima kulturne baštine u suradnji s djelatnicima, biskupije, svećenicima, konzervatorima. Dakle, jedan široki, široki krug ljudi. Mislim da na popisu onih važnijih je na plaketi preko 50 imena. Da sad ne nabrajam jer ne bi smio nikog istaknuti, nikog zaboraviti. I to je bio jedinstven projekt koji će biskupija napraviti po prvi puta u Hrvatskoj sa europskim fondovima. Da u tome nemamo iskustva, ne treba tajiti. Da smo sve morali učiti kroz te 3 godine, da je to jako zahtjevno, pedantno, da smo stalno podložni kontroli, dakle, da je sve moralo biti u parametrima Europske unije i zakone. Evo, s time smo uz jedan stručni tim uspjeli izaći na kraj, ali zahvaljujući i dobrim izvođačima, dobrim suradnicima, evo, svega mjesec i pol dana smo produžili rok za što smo od agencije dobili dozvolu i 1. svibnja interpretacijski centar je otvoren. U njemu možete pratiti kako se gradila Šibenska katedrala. On je i osmišljen da prikaže čak po tom stubištu skelu koja dočarava kako se dizao nekada taj kamen na 4. kat, jer su 4 kata izložbenog prostora, pa do najvrijednijih stvari koje su po prvi puta izložene, kao što su matrikule različitih bratovština, kao što su neki relikvijari, pokaznice, kaleži,
ali recimo jedan evanđelistar iz 11. stoljeća, doslovce iz vremena prvog spomena Šibenika 1066. koji do sad nije bio izložen. Bio je obrađivan znanstveno od stručnjaka, ali uvijek je bio u trezoru i nikad se nije izlagao, upravo da je njegove vrijednosti, a on je evo sada sastavni dio postava uz pinakoteku. I sve je to oplemenjeno današnjom modernom tehnologijom, različitim interaktivnim igricama, tako da, koliko sam vidio ovih prvih par mjeseci, najviše uživaju djeca kad dođu. Oni voze tamo brod, grade katedralu, prevoze kamen, onda na drugom mjestu imaju maketu koju oni slažu kao one Lego kockice, a jasno i svakog ozbiljnijeg posjetitelja koji želi nešto naučiti, pa ako želi temeljito proći katedralu, odnosno ovaj interpretacijski centar, treba mu barem 2, 2,5 do 3 sata ili nek dođe više puta. Dakle, vi ste udružili snage sa stručnjacima, pripremili projekt interpretacijskog centra Katedrale Svetog Jakova, prijavili na natječaj Europske unije, dobili sredstva i u 3 godine završili priču. Tako je. Smije li biskupija zaista se javljati tako na natječaj sa ovakvim projektima? Rekli ste da ste prvi i puno ste toga morali učiti pritom. Pa i to je bilo jedan od razloga. Dakle, kad je projekt prihvaćen, mi smo mogli ili se u roku 1,5 mjeseca javiti da ipak nećemo jer ne možemo zadovoljiti sve uvjete koji se u ugovoru postavljaju. A to bi vjerojatno značilo i za mnoge druge koji su htjeli tako se na europske projekte prijaviti, nešto unaprijediti, bilo na nekoj crkvi, muzeju, crkvenom i tako, ili u nekim drugim institucijama crkvenim. I da smo mi odustali, bojim se da bi i mnogi drugi tada odustali. Međutim, zahvaljujući što smo mi krenuli, krenuli su poslije neki drugi s manji većim projektima i koliko do sada znam, nekoliko ih je uspješno dovršeno i vjerujem da smo otvorili vrata i mnogim drugima, dakle, bilo da su to biskupijske institucije, redovničke institucije, bilo koje crkvene koje imaju kulturno blago, koje nije dovoljno uređeno, izloženo, prezentirano, da mogu na ovaj način u sljedećem periodu se prijaviti i poučeni našim iskustvom, mislim da mogu to uredno učiniti. Recimo, jedan detalj još u sklopu ovog projekta su 92 različita predmeta, ili čak 98, od velikih slika Poliptiha Valadanova pa do malih, ne znam, ampulica i to, restaurirani kod renomiranih restauratorskih radionica u Hrvatskoj. Sve to u sklopu ovog projekta. Je li istina da su svi župnici bili toliko solidarni, pa u te 3 godine dok ste radili taj interpretacijski centar nisu od vas tražili velike iznose? Pa evo, to je bila moja molba svim župnicima na početku, jer jedino na taj način mi smo mogli ispoštivati svoj dio i zato sam na to pomalo i ponosan i radostan, jer je taj projekt pokazao jedno zajedništvo svih svećenika, župnika, redovnika naše biskupije u sve 74 župe. Jednim konsenzusom rekli smo sve drugo 3 godine stavit ćemo na stranu, bilo koje ozbiljnije popravke, građevinske radove, jer naša biskupija ipak nije tako velika i sve ono što mi možemo na neki način staviti na stranu da uredimo, da ispunimo ovaj projekt, odnosno sagradimo Civita Sacra sa većim, puno većim dijelom evropskih sredstava nego vlastitih. Jedino po tim uvjetom to je moglo ići. I svećenici su to prihvatili i onda smo evo prvu rekolekciju, naš mjesečni susret ovoga rujna imali upravo u Civita Sacra, odnosno u Palači Galbija. Jesu zadovoljni? Jesu, jesu. Dobro. Ima sada uvijek, možemo dalje. Ima uvijek i kritika i sigurno ima stvari koje će se s vremenom još nadograđivati, popravljati, učiniti možda drugačijim rasporedom, ali svakako prvih nekoliko mjeseci, odnosno godina, postav mora biti ovakav kakav je, jer je to sve precizirano projektom. No, da ne bismo samo govorili o interpretacijskom centru i onome što je nekad bilo i kako je to nekad raslo, moramo reći da je Šibenska crkva uistinu živa. Ono što ste rekli da živimo iz korijena vidi se i u kulturi i umjetnosti i sve se to usklađuje i sa vjerom i sa tradicijom. Recimo, pivači Svetog Jakova vezano uz katedralu. Laudantes, oni su pak mladi, oni su zapravo pjesmom zagrlili cijelu biskupiju. Tu je svatko na svoj način uključen u cijelu
priču da iz vjere živi i da to onda pokaže. Pa toga nikad dosta. Vi ste spomenuli pivače Svetog Jakova, Laudantese. Ima jedna manifestacija koja je ove godine obilježila 25 godina, a to je pokrenuo biskup Ivas dok je još bio župnik u Zatonu. Dakle, da se sačuvaju stari napjevi. A u cijeloj Dalmaciji, onda tako i Šibenskoj biskupiji, jako su bogati napjevi u Došašću i Božiću, ali još više u korizmenom vremenu. I baš kroz tu manifestaciju koja je uvijek nedjelju poslije Uskrsa, 20 župa se obično okupi i svako predstavi jednu do dvije svoje pjesme, napjeve. Često su to iste pjesme, ali se u različitim župama izvode na različite načine. I tu se vidi jedno čuvanje tradicije, ali i prenošenje na mlađe generacije. Jer svjedočenje vjere ima smisla ako je prenošenje na, ako svjedočimo drugima, da se i drugi oduševe. I tako da nam i to, ta, da tako kažemo, glazbena baština može pomoći i poslužiti upravo za prenošenje vjere, da mladi dožive Krista, dožive svoju vjeru u njega i kroz nove stvari, ali i kroz korijene kojima su napajeni. Papa Franjo nam je preporučio da se za zaštitu vjere molimo Svetom Mihaelu. Svetog Mihovila Šibenik ima kao svoga zaštitnika. Procesija na blagdan 29. rujna nešto je što je posebnost toga grada. Pa jeste, i to je već tradicija više od 20 godina. Jedno vrijeme se u Šibeniku slavio Sveti Jaku kao patron katedrale. Međutim, to je dosta nezgodno vrijeme, sredina sezone, ljeto, turizam, vrućine, gužve. I onda ipak, kako je lik Svetog Mihovila na katedrali, i on je zaštitnik Šibenske biskupije i grada Šibenika, i dan grada Šibenika, evo, doista se na jako svečan i lijep način slavi pjevanim povečerjem uočnica samog blagdana, i koja je zadnjih godina obilježena evo i skautskom zakletvom, tako da to bude poseban doživljaj kad 100 skauta zagrmi svoje predanje u katedrali, a onda procesija na koju sudjeluju župe, gotovo dobar dio župa ove godine je bila nedjelja, pa je onda to malo nezgodno, ali iako je bila nedjelja, doista je puno barjaka bilo iz puno župa i nije se primijetilo da nas je manje, čak možda i više. Evo. Tako osim toga, oprostite, bilo je tu i hodočašće mladih po gradu i to večernja molitva i pjesma. Da, to je u devetnici, dakle devetnica, ovo su samo zadnje uočnica i sam dan. Ali to je isto pred 10 godina uvedeno da jedan dan u devetnici se okupe u katedrali mladi i molimo za grad Šibenik i biskupiju, a zaključak poslije mise je procesija sa svijećama na tvrđavu Svetog Mihovila. I onda gore, već je pala noć, grad je osvjetljen, na samoj tvrđavi molimo za grad Šibenik i to u svijeće, u skaute, tako da to je doista jedan poseban lijep doživljaj. Vjerujem da vam je ove prve 3 godine službe u Šibenskoj biskupiji zapravo prošlo lijepo i blagoslovljeno. Kad sad sve ovo zbrojimo što ste predstavili, pa užitak je biti šibenski biskup, je li točno? Puno je toga lijepoga. Doista je puno je toga lijepoga i s čime se možemo ponositi. A Bože moj, da ima i onih drugih križeva koje treba nositi, to je također istina. Kad bi se osvrtali samo na ovo, ovaj, lijepo je ovo što smo do sad spominjali, onda je to doista jedno veliko bogatstvo i velika radost. Kakav je vaš dojam te 3 godine? Gdje je Bog u vašoj službi? Gdje su ljudi? Gdje je crkva? Kako se to sve isprepliče? Nešto se mora, imate obvezu. Nešto duša traži, a imate i svjedočanstvo žive crkve uza se. Pa mislim, to može biti posve subjektivno moj dojam i sigurno treba još vremena proteći da čovjek sagleda i detalje koje iz prve ne vidi. Dakle, jedno bogatstvo tradicije, jedna tradicija koja se zahvaljujući i procesijama i pjesmi slavlju blagdana prenosi, a pomalo i nova generacija, novi naraštaj koji dolazi, koji uz to mora naći svoj način kako će vjeru živjeti danas. Ne može samo na ovome graditi. Dakle, da se iz onog jednog, da tako kažemo, tradicionalnog
pronađu novi načini, pogotovo za mlade danas. Da li su to obiteljske zajednice, da li su to molitvene grupe, svega toga, Bogu hvala, pomalo ima i događa se. Ali tu smo uvijek na početku i tu nema pauze, tu nema godišnjeg odmora, tu nema, sad smo se to potrudili, napravili, e sad možemo sjesti, više se ne moramo oko ničega brinuti. Dakle, to je nešto što traži konstantni jedan, neću reći napor, nego praćenje, molitvu, bdjeti zajedno sa svim svećenicima i onima koji su u pastoral uključeni, i naši vjeroučitelji, i škole, sve to ide jedno s drugim. I mislim da se puno lijepih stvari događa i među mladima, preko škole animatora, preko skauta, preko ljetnih kampova. Pa evo, niču pomalo stidljivo i obiteljske zajednice koje se pomalo okupljaju. Do godine ćemo, ako Bog da, imati, kao i sve druge biskupije, dan. Dakle, obiteljski dan u biskupiji u ovom trogodišnjem programu. Tako da, evo, sve to ide pomalo. Bogu hvala da ide. Međutim, imate vi i žensku podršku s neba, kandidaticu za čast oltara, sestru Klaru Žižić. Tako je, majka Klara Žižić, osnivačica sestara Franjevki od Bezgriješne u Šibeniku, više od 300 godina. Pobožnost prema njoj pomalo raste. Evo, prema tih sličicama, molitvama, ona je sahranjena u crkvi Svetog Lovre, dakle u srcu Šibenika. Ja bih rekao ovako, ona najviše i danas, duh majke Klare i njezinog življenja evanđelja, živi po njezinim sestrama Franjevkama koje su i danas, nakon više od 300 godina, prisutne i koje su živo uključene u pastoral, bilo kroz dječji vrtić koji vode, bilo kroz vodstvo osnovne katoličke škole, bilo kroz sudjelovanje u pastoralu u župnim zajednicama, na više mjesta. Tako da njihova prisutnost zapravo podsjeća, evo, tu je jedna žena tako vjerno služila Kristu da su je mnogi htjeli slijediti. I to živi i danas. Proces proglašenja blaženom je sad u toj fazi kad se očekuje, dakle, imenovanje taj pratitelj od strane kongregacije. Svi su spisi primljeni, uredno prihvaćeni, dakle, nema nikakvih protivština u poslanim spisima. I sad se čeka znak s neba. Sad treba moliti. Tako je. I da se nekako u narodu proširi to štovanje da majke Klare Žižić kao službenice. Da se njoj Božije moli, evo, tako, da po njezinom zagovoru ljudi dobiju određenu milost koju trebaju, koju traže, i kad se više takvih svjedočanstva skupi, pogotovo što ona budu izvanrednija, onda će proces ići dalje. Svakako moramo spomenuti doprinos i drugih zajednica. Iako su Franjevke od Bezgrešne izvorna šibenska družba, imamo i Dominikanke, a u gradu, kao u njegovom srcu, imamo Benediktinke u samostanu Svete Luce. Tako je. Sestre Dominikanke, koje su isto bile prije u jednom palacinu u gradu, one su sada u blizini katoličke osnovne škole i tamo imaju dječji vrtić. Sad je i majka Dominikanki i Šibenika, ili sestra Jakica. A onda opet u tom staroj jezgri je samostan Svete Luce naših šest moliteljica, šest benediktinki. Ja ih zovem oaza molitve za grad. One su, evo, sa dubokom tradicijom, ali red benediktinki, koliko ih na 6-7 mjesta u Hrvatskoj ima, proživljava, evo, jednu svoju fazu iščekivanja novih zvanja. Ajmo to tako reći. Evo, tako da preporučam i njih u molitve, a one sigurno za sve nas mole, da dragi Bog pod utjecajem, pod snagom Duha Svetoga otvori mlade duše koje će biti sposobne prihvatiti i živjeti tu duhovnost Svetog Benedikta, moli i radi, a sve drugo pustiti po strani i ostati samostalno.
Gospodine biskupe, razgovaramo o elementima svetosti koje iščitavamo u Šibeniku kao svetome gradu, no ne smijemo zaboraviti da ste vi zapravo u duši profesor i to bibličar. No. Moramo se malo vratiti u povijest. Zapravo ste bili svećenik Riječko-senjske biskupije, nadbiskupije. Onda se stvorila Gospićko-senjska biskupija. Prešli ste s obzirom na mjesto rođenja u tu biskupiju. Prošli ste nekoliko župa. Bili ste upravitelj svetišta hrvatskih mučenika na Udbini. Ali uz sve to pratilo vas je Sveto pismo, vaši studenti. Jel vam nedostaje taj rad? Pa sve u svoje vrijeme. Poželim nekada, doista poželim, jer je to opet posebna milost kad se možeš samo tome posvetiti i Svetom pismu i proučavanju i predavanju, ali ovo u nekih 15 godina predavanja, nažalost nikad nisam se samo to imao kao službu, pa da sam se mogao više tome posvetiti, nego uvijek je to bilo vezano uz još druge stvari. Pa je to bilo onoliko koliko se stiglo. Jeli? Ali sam jako Bogu zahvalan i da sam mogao dati licencu iz biblijske teologije, jer ipak ti je dragi Bog dao neko vrijeme kad si se mogao samo time baviti, barem neke stvari produbiti. I dođe svakako jako dobro i danas. I prisjetim se nekih stvari, susretat ljude, bivše studente, sada svećenike po raznim biskupijama koji su studirali u Rijeci, ali onda kad se sretnemo, oni više ispričaju neku šalu koje se sjećaju nego onoga što sam predao. Ali bili ste i ozbiljni, vi ste se samo šalili. Je, tako. Da, pogotovo kad su ocjene bile u pitanju. Pa nije nikad tu bilo problema, jer Sveto pismo je ono na čeme svi stojimo. Dakle, to je srce objave. I kad bi u jednoj riječi rekli što je Biblija, onda je to Boži iskorak prema čovjeku, to je objava. Tu nam je Bog rekao sve, sad pitanje je koliko ćemo mi toga iskopati, koliko ćemo od toga, možda ružna riječ, probaviti, ali uspjeti zapravo primiti, prihvatiti i onda nositi. I od te Božje riječi živjeti. Tako da evo, to je jedan dio tog dosadašnjeg svećeničkog hoda koji mi je jako drag i rado se na njega vratim i susretnem bivše studente, bilo vjeroučitelje, bilo svećenike, ali to jasno više ne može Ali od riječi Bože živite i morate djelovati kao propovjednik i kao čovjek. Zapravo to nam je ona duhovna hrana, ne možemo samo o kruhu živjeti. Ma, kruh jedva može, pitanje koliko kruh zasiti i tijelo. Tako. A živi se, reći ću jednu anegdotu, dakle, još dok sam predavao teologiju u Rijeci, laici koji su studirali, išao sam, još su bile granice, još nismo bili u Europskoj uniji, i prošao sam za Trst i jedna, dakle, policajka, pa ja gledam, pa ona studira teologiju. I ona kao, o, profesore, to ste vi, da. Pa rekao, čekaj malo, ne razumijem. Ti znači već radiš, imaš svoj poziv, jeli, a ovoga, znači od ovoga živiš, dakle od posla, a ono je za gušt. A ona kaže, profesore, ne, kaže. Ja od onoga živim, a ovo se mora. Potpuno ste objasnili sve, znamo što je Sveto pismo. Naime, želim ovo iskoristiti kad ste kao bibličar u našemu studiju. Samo da nam kratko pojasnite možda papinu želju na blagdan Svetoga Jeronima, našeg čovjeka Dalmatinca. Papa je najavio, a onda kasnije i u listopadu potvrdio, da će treća nedjelja kroz godinu biti nedjelja Božje riječi. Baš želi u liturgijsku godinu uvesti dan koji će na poseban način biti posvećen Božjoj riječi. Zašto? Što mislite? Jer smo izgubili možda osjećaj za to da je to životna riječ ili što? Nikad dovoljno naglasiti. A kroz povijest crkve, jedan dio blagdana tako i nastaja. Blagdan dijelova koji je danas, i Bogu hvala, sačuvali smo veličanstven način proslave blagdana tijelova sa tijelovskim procesijama. Ali on je isto nastao iz nakane da se istina Euharistije, Kristove žive prisutnosti u njoj, da se ona je svaki put, na svakoj svetoj misi, ali da ima jedan blagdan kad će se baš to staviti u prvi plan i svake godine ponavljati da se nikad ne zaboravi. Božja riječ je
svaki put kad uzmemo sveto pismo u ruke. Božja riječ je živa i na svakoj svetoj misi, svake nedjelje. Ali evo, Papa Franjo je odlučio izabrati jednu nedjelju da baš ta životnost Božje riječi i sam doslovce izložena Biblija, dakle, kako je tamo uputama stoji, da bude stavljena. Mada neki, ja sam primijetio u nekim crkvama Šibenske biskupije, neki župnici stave Bibliju, ima počasno mjesto ili kraj ambona ili pred oltarom. Evo, tako i Papa Franjo želi naglasiti živu Božju riječ od koje se živi. I da jedna nedjelja u godini bude posvećena upravo tome da si to prisvijestimo, a onda još, kako sugerira i biskupima, da upravo na tu nedjelju imenuju nove lektore, čitače, evo, pa će to onda biti sve skupa još stavljeno u prvi plan. Treća nedjelja kroz godinu upamtit ćemo. Moramo iskoristiti još koju minutu ovog susreta s vama, monsignore Rogiću, da saznamo kako djelujete kao biskup za turiste i pomorce. Znači li da morate na more? Da morate u turistička središta? Koji je vaš posao? Već jesam. Pa evo, to je služba koju sam pred nepunu godinu dana primio i pomalo tek ulazim u nju. Imali smo već neke sastanke i susrete i zahvaljujući nekolicini svećenika iz drugih biskupija, iz Zagrebačke nadbiskupije, iz Đakovačke, ma i drugih suradnika, ima nas tamo 7-8 i laika i svećenika u tom odboru, pomalo treba stvarati jednu sliku što su to hodočašća, što je to kulturna baština, što je svjedočanstvo vjere, a što je turizam. Loše je kad se sve to jednim imenom samo kaže vjerski turizam. Ono što smo već bili spominjali, ispada da mi vjeru pretvaramo u proizvod. S time se nikako ne slažemo, ali da onim koji nam dođu, dakle turisti, da im svjedočimo svoj kršćanski identitet, svoju vjeru, svoje kulturno bogatstvo, baštinu, to da. Evo, sad tu je malo igra riječi i terminologije i tu imamo evo i pozive i od Ministarstva turizma i od različitih agencija koje organiziraju kongrese, koji sami žele ne samo terminologiju pročistiti, jasno stvari postaviti, nego i vidjeti te naše potencijale vezano, ne znam, za samostane, za nedjeljne svete mise na različitim jezicima, što već ima u mnogim župama preko ljeta, jer se u tim turističkim središtima doista nedjeljom, na nedjeljnim misama, primijeti puno veći broj vjernika. Evo, i u Šibenskoj biskupiji imamo neke župe koje po zimi, kad su samo domaći vjernici tu, jedna nedjeljna sveta misa je sasvim dovoljna. I crkva je dovoljno velika i svi župljani stanu tu. Ali 2,5 mjeseca preko ljeta župnik mora imati barem još jednu misu, ako ne i dvije, da bi svi oni turisti i koji su na odmoru mogli nedjeljom biti na svetoj misi, ne bi stali. I oba 2 ili 3 puta crkva bude puna. Meni je to i s druge strane velika radost. I naši ljudi koji su na odmoru i mnogi stranci doista osjećaju ovo što smo prije rekli i potrebu za Božjom riječju i nekad je doživljaj i doživjeti svetu misu na jeziku koji ne poznam, ali obred mise je u cijeloj katoličkoj crkvi jednak, pa ako i ne znam jezik, znam koji je dio svete mise, da dožive to, evo, kako mi slavimo Boga, kako se mi Bogu molimo. A kako se mole pomorci? Pomorci, dakle, to je vezano uglavnom u Svetog Nikolu i Bogu hvala uz ta naša lučka mjesta gdje su se već profilirali svećenici. Nažalost, evo, to je svedeno možda u okvire proslave Svetog Nikole kao zaštitnika pomoraca. Nemamo mi ni dovoljno svećenika koji bi se samo tome posvetili, pa da imamo jedan razrađeniji pastoral pomoraca. Ali onoliko u mogućnostima koje imamo, posvećuje se pažnja evo i onima koji danas, Bogu hvala, ne putuju više kao nekada po godinu, dvije, tri, a da ne vide ni domovine, ni rodnog mjesta. Danas su ti vijađi ipak kraći, pa je onda možda i pastoral pomoraca malo lakši. Treba zapravo zahvatiti cijele obitelji koje su rastavljene mjesec, dva. I ta odvojenost itekako je jedan poseban križ, ne samo za onoga tko je na moru, nego i onoga tko čeka. Pa sjećam se još u Rijeci dok sam bio župnik, vjenčao sam jedan mladi bračni par. Djevojka je bila aktivna u župi, mladić je bio, ne znam sad koji časnik na brodu,
ali svega 3 dana poslije vjenčanja on je išao na vijač, ili na 9 mjeseci ga nije bilo. Jeli. I to oni su već pripremali se, ali tako nije moglo biti drugačije. Bogu hvala, evo, sretan bračni par, naučili su se živjeti s tim. Evo. Ali ako to prihvate kao svoju realnost, da će tako i biti, ako u to ulete, a nisu toga svjesni, onda će biti sigurno puno teže. I molitva ih čuva kad su razdvojeni, da nekako to podnesu i lakše prihvate. Pa što bi rekao jedan stari kapetan, jedno mjesto dolje u Dalmaciji, kako je on svoju vjeru svjedočio. Kaže, kad si u nekom dobrom hotelu, kaže, onda i ne trebaš vjerovat, kaže. Ali kad si na rtu Horn i sve nevere ovog svijeta te oblječu, kaže, onda se svi mole. I za kraj idemo u Šibenik, ali u potpunoj, recimo to tako, bonacu, gdje je sve tiho, gdje se duša može okrijepiti na svetosti. S obzirom da smo Šibenik predstavili kao sveti grad, jubilarna je godina svetog Nikole Tavelića, završit će u lipnju 2020. Neće završiti. Nastavlja se. Dakle, započet će, iako on već traje, dakle, 3-godišnja priprava, proglas godine Nikole Tavelića bit će na njegov blagdan 14. studenoga. Isto tako i završeta, da tako kažem, službeni bit će 14. studenoga 2020. A centralna proslava bit će na dan proglašenja blaženim pred 50 godina. Na dan proglašenja svetim, 21. lipnja 2020. u Šibeniku. To će nam biti nacionalni događaj. To će biti, dakle, nacionalna proslava godišnjice prvog proglašenog hrvatskog sveca. Pozivamo sve koji mogu doći, pogotovo župe koje nose titul, odnosno kojima je Nikola Tavelić patron, pa vjerujem da će nas se jedan lijepi broj okupiti i da ćemo proslaviti Nikolu Tavelića barem onako kako je to bilo pred 50 godina kad je proglašen svetim. Doći ćemo 21. lipnja 2020. A i inače, kada se prolazi kroz Šibenik, zaista je vrlo jednostavno i pristupačno doći do nacionalnog svetišta, kao i do katedrale Svetog Jakova. A negdje između je Civitas Sacra. Tako je. Hvala vam puno, gospodine biskupe, za ovo gostovanje i za niz ovih zanimljivosti o svetom gradu Šibeniku, odnosno Civitas Sacra. Hvala i vama na pozivu. Evo i srdačan pozdrav svim gledateljima Laudato televizije. I neka nas prvi hrvatski kanonizirani svetac štiti i prati svojim zagovorom sveti Nikola Tavelić. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Doviđenja.